Kaže, znam da ste na prošlom druženju govorili o bitnosti pomaganja rada za Allahovu vjeru, kao na primjer ovo čime se bavi SDO. Nažalost, svjedoci smo da se pravo malo braće i sestrala odaziva. Osim toga što se ne odazivaju, spremni su da kritikuju i bune se to što se, na primjer, ovo druženje treba platiti 500 kruna. A ne, pitaju se šta je sa braćom koja mjesecima ovo planiraju, ostavljaju svoje familije iz svog džepa, plaćaju dolaske na sastanke gdje planiraju i druženja i sav davetski rad i sami plate i ovih još 500 kruna pored svih tih troškova. Svjedok sam koliko je moj muž dobio poziva i kritika kako SDO može naplaćivati druženja na koji način se ophoditi prema braći i sestrama koji su spremni samo da pametuju, a kada se upita da pomognu i uključe se u rad, ni traga ni glasa od njih. Nije ovo ništa novo SDO. Ovo je u svim, je li tako, organizacijama tako. Ima jedna skupina koja se slomi, vuku ljudi, slomiše se, a imate, je li tako, jednu skupinu pasivnu koja sjedi i gleda. Ti dođeš na skup, sve je bilo u redu, ali papir za brisanje poslije abdesta nije bio, ili ručnici nisu bili zamijenjeni, ili i od toga se napravi, jel tako? A to što je neko obijelio da to tebi sve pripremi, to ti nisi vidio. I to je, znači, naša stvarnost svugdje takva. Tako je, braćo, stvarnost svugdje. S vama koji radite, stvarnost je takva sa dajijama, stvarnost je takva sa svim, sa političarima, jer mi vidimo nešto spoljašnje, ali šta se krije, ne vidimo. Vama dođe daje, održi vam predavanje. I kaže, on je držao predavanje 40 minuta, 45 minuta, pola sata. A možda je, braćo, čovjek sjedio pripremajući to predavanje 3 dana. Ne možda, nego sigurno. Ima neki šehovi koji kažu, po 3 mjeseca pripremam predavanje jedno. Čita, izučava, pa jedno, pa drugo, pa dijelo, pa lijevo. Treba to sve složiti, to je odgovornost. Ali ti si ga čuo koliko? 40 minuta. I onaj tamo što radi, njegov šef tamo, brat naš sa bradom, on mu upiše radno vrijeme 40 minuta. To vam je tako. Ili čovjek pogriješi, negdje nešto piše, pogriješi, napravi grešku, a ne znaš da zbog jedne rečenice čovjek ponekad ostaje danima, vrti po knjigama, lomi, okreće da nađe taj podatak, da bi mogao dole u... Ko šejh Albani napiše hadis sahih. Kaže, jeste šejh Albani pretrgao, napisao sahih. Napisao 4 slova i slomio se. A za ta 4 slova Albani, da bi to napisao, ostaje ponekad po 2 mjeseca, po 2 sedmice sjedi od jutra do navečer da bi napisao 4 slova. I ti kažeš, Albani napisao 4 slova, evo, to mu je njegova knjiga, 4 slova napisao sahih. To je ono što ti vidiš. A trud, to mi isto tako. Ima trud koji je sakriven. Ali problem kod nas danas što se spominje samo zlo. Mi ne spominjemo dobro. Nekada je kod Selefa bilo, zlo se spominje općenito, a dobro se podrobno pojašnjava. Pa kažu ovako. Ravija je bio bogobojazan. Puno je puta obavio hadž, stalo je noći namaz klanjao, dijelio je sedaku. Sve opiše o njemu, ali kažu, imao je slabo pamćenje. Imao je slabo pamćenje. Sejul hefz, dvije riječi. Pisao o njemu 30 stranica o njegovim dobrim djelima i kaže, imao je slabo pamćenje u dvije riječi i zatvara stranicu, naredna stranica novi ravija. Kod nas je ovako. Ima dobrih dijela, ali. I posle ali je 84. Tako. Odera sve. Prvo ga staviš na sto, prekolješ ga, odereš ga, isprazniš ga, isjecaš, sfaširaš, tako. Znači, pa je kod nas zlo podrobno, a dobro je općenito. Tako se mi ophodimo jedni prema drugima. Trebate ovoj braći što vam razine ove skupove, mojte me pogrešno shvatiti. Stati u red tamo i ruku im poljubiti. Sve jedan po jedan u ruku da ga poljubite.
Ne znate šta su vam napravili i kakav sam ustupak, kakav sam ustupak učinili da učite svoju vjeru. Ti si došao ovdje s porodicom na 3 dana, druženje u prirodi, jedeš, piješ, igraš se, slušaš predavanja, zabavljaš se i odeš svojoj kući i on opet nakon toga ostaje čisti smeće za tobom koje si ostavio. I ti će onda naravno doći njemu tamo na Facebooku, jel tako, kosti mu izvedi zato što negdje tamo nešto nije, po tvom nekakvom viđenju nije bilo u redu, jel tako? Ne znam, ovo pitanje, ako je ovo ovako, a ja ću uzeti da ova sestra da pretjerava, da imamo lijepo mišljenje, da je malo pretjerala sestra. A ovo ako je ovako, vama ne treba i druženje. Vama treba... Neću biti grub. Trebamo se učiti etici iznova. Da se učimo etici iznova. Poslanik sasvim kaže u hadisu zabranio da se vrijeđa pijetao. U hadisu Zaid ibn Halid al-Džuheni, ako ga bilježe Budavud, zabranio da se pijetao vrijeđa, kaže on poziva na namaz. Wallahi, pijetao ne treba. Mogu usti bez pijeta na namaz, ne treba. Ali zbog tog njegovog dijela. Bio jedan čovjek koji zove Bohatim, bio je čovjek nemusliman. Imao psa. I mali jedan dan uzio i kamenčićima ga gađu. I ovaj došao i uhvatio ga za uho. Kaže, nemoj slučajno kada se to više uradio, kaže, on mene obavještava, kaže, kad mi dolaže gosti. Gosti mi dolaze, on zalaje. On kaže, kod mene ima svoje mjesto, zato što me obavještava kad mi gosti dolaze. Te brat musliman došao ovdje, šura, ko je već daje, nije bitno ko je radio, nije, to je neupitno. Sve ti pripremio i kaže, molim te, imaju ti troškovi, kaže, pa je stara majka, nisi mogao i to platiti, kad sve to pripremio, nisi to mogao platiti. Braću, jesti i piti nema nigdje džaba. Meni je žao što ja moram o ovome ovako pričati. Ovo nije moje da ja govorim, ovo se pitanje nikako nije smjelo večeras postaviti ovdje. Ovo je žalosno. Ali ako je to naša stvarnost, ne znam, jer vidim, niko od vas nije rekao, ma to je pretjerivanje. Vidim da po vašim facama, da vi otprilike kažete, pa to je tu negdje. To je tako otprilike. Ti gdje god odeš da sjedneš, odeš, staneš na autobusnu stanicu i hoćeš ići promijeniti abdest, pola eura. Euro, zavisno gdje je stao i kakav je luksuz unutar, jel tako, mokrog čvora. Sve se plaća. Ali kada je u pitanju moja vjera, pa zar moram i za vjeru platiti? Ne moraš, ja i za vjeru platiti, ništa. Idi u Tursku na odmor. Idi u Bosnu dole, idi, skijaj se po planinama švedskim. Odemo ponekad u trgovinu, kad iziđemo sa kolicima, možemo uvijek odvojiti 500 kruna koje su viška. Koje nikako nisi trebala, bez čega možeš. Djeca nam se igraju fudbala čokoladama. Svega su više siti. Telefoni. Dok iziđe novi telefon, nisam ni čuo da je izišao, on već ima tamo, sve mu razradio, zna ga već. Ali kad dođe pitanje naše vjere, uvijek nas treba neko za uho vući, uvijek nas neko treba podsjećati, uvijek nas neko treba moliti, uvijek nam neko treba... Boga mi, vjerujte da to... Znam džemat, gdje imaju naša braća iz Bila, došlo je iz bošnjačkog džemata, obični ljudi, naši bošnjaci, vjernici došli, njih trojica kažu 100 eura, svaki mjesec kaže odmah njih trojica, i po 100 eura idu sa džematom, daju, nikad tu ne dolaze. Kažu, to je džamija, to je Allahov kuća, to valja pomoći. On je skužio, čovjek koji nikad možda predavanja nije čuo, koje vi slušate predavanja, kako možete čuti i o vrijednosti i vaše vjere i ulaganja, i on je to dati, ali nama treba uvijek nekdo dođe nas, jel tako, da nas vuče za rukav i tako dalje. Ne znam, to je žalosno i to se ne bi smjelo dešavati nikako. I vjerujte da čovjek ne nalazi riječi da ukaže na taj problem. I to smo mi davno trebali prevazići. Mi sad trebamo da budemo na stepenu da kažemo, ja bih prodao svoj stan da pomognem SDO. To bi trebalo biti naš nivo. Kažem, jedan me brat nazvao, kaže, ako ja, kaže, prodam svoj stan i, kaže, pomognem radnju, gradnju jedne džamije, hoću li ja imati tu nagradu? Allahu ekbar. Allahu ekbar. Kad bi možda vidio tog čovjeka, ne bi nikad rekao da tako razmišlja. Ali on razmišlja da proda stan da sebi kupi kuću u džennetu.
To niko od tebe ne traži. Traži od tebe 500 kruna. Dobro.